I onda sam jednu svoju drugu zanimaciju i strast spojio s tim, pa sam se eksperimentalno na nekoliko puta pojavio u haljini, štiklama, šminki, dakle ono što bi rekli kao žena. I reakcija je bila dosta dobra zato što su ljudi rekli, ups, pa ovaj stvarno misli to što govori. Znači moraš biti kredibilan. I sad nećemo ići u tom smjeru, ali to nedostaje u velikoj mjeri nedostaje vođama suvremenog svijeta da vode svojim primjerom. I to i sa učiteljima na koncu mog predavanja zaključimo s čime učitelj podučava. Pa najviše primjerom. Ne možeš kad si muškarac obučeš suknju, ne možeš ti shvatiti kako se žena osjeća. Ali počneš vidjeti koje privilegije imaš kao muškarac. Zapravo koliko smo mi muškarci u mnogim stvarima u društvu još uvijek privilegirani unatoč 200 godina emancipacija žena. Pa onda recimo ova primjer. Ako žena se odjene i kao muškarac, ako žena radi posao, vozi kamion, bager, bude vojnikinja ili nešto, možda ju ne volimo, jer je penetrirala u naš muški svijest, ali ju poštujemo, jer je ona se uzdigla do muške moći. Kad muškarac obuče suknju, on je zapravo abdicirao, on je odustao od svojih muških privilegija, on je spao, jer unatoč svih emancipacija izgleda da mi još uvijek muškarca cijenimo više nego ženu. I to je meni bilo strašno interesantno promatrati, osjetiti, iskusiti, istraživati, razgovarati s ljudima, otvarati potpuno oči.